Na blagdan rođenja Blažene djevice Marije Male Gospe 8. rujna u Voćin su hodočastili vjernici iz Župa Slavonsko-podravskog arhidžakonata, a među njima i brojni hodočasnici pješaci iz Virovitičkog i Slatinskog kraja. Pa krenuli smo ujutro u 9:15 iz crkve, 28 km, a nakane su razne bile. Svako imao svoju zahvalu, molitva za obitelj, molitva za najbliže, za školu i tako. Danas smo došli sa župljanima iz Župe Svetog Ivana Krstitelja Špišić Bukovica i Blaženog Alojzija Stepinca iz Milanovca. Bilo je ugodno i tih 38-39 km smo prošli baš u jednom ozračju i vjerskom, a i u ovakav jednom prijateljskom. Nakana našeg hodočašća prije svega je zahvalnost Majci Božjoj, a imamo joj puno toga šta zahvaliti. Evo, otkrivamo zapravo i radost svojeg i bračnog života, radost obiteljskog života i u ovom zajedništvu otkrivamo zapravo da imamo toliko predivnih ljudi oko sebe. Središnje euharistijsko slavlje na kongresnom prostoru predvodio je požeški biskup Antun Škvorčević. Na početku slavlja biskup Antun je pred likom Gospe Voćinske uputio pozdrav Isusovoj majci. Zatim je, pozdravljajući nazočne svećenike i sve druge sudionike slavlja, rekao da se zajedno s njima raduje ovom zajedništvu molitve s Marijom Isusovom majkom, te im je čestitao blagdan njezina rođenja. Osvrnuvši se na navješteni evanđelski ulomak o Isusovu rodoslovlju, biskup Škvorčević je započeo homiliju razmišljanjem o rodbinskim odnosima, ističući kako su svi hodočasnici duhovno povezani s Marijom i Isusom. Majka moja, rodbina moja, to nisu oni koji su po krvi i tlu moji, nego to su oni koji Božju riječ slušaju i vrše je. I tako je Mariju proglasio većom rodbinom svojom nego li samo po tijelu. I to je to. Mi smo vam, braćo i sestre, postali, kao što nam tumači Sveti Pavao, suobličeni slici Sina Božjega, pa smo postali braća i sestre s njime koji je postao naš brat po tijelu, a naš Gospodin po božanstvu. Upozoravajući na sukobe i ratove koji se često temelje na zemaljskom rodbinstvu, požeški biskup je pozvao vjernike na više. Ne prepustimo se onome što nam počesto diktira naša zla, sebična krv i naše sebično tlo, nego prepustimo se, po primjeru Marijinu, onome što je Bog za nas smislio i što je učinio i po Božjem tome tko smo mi. Svoju homiliju biskup Škvorčević je zaključio riječima ohrabrenja i predanja Marijinu zagovoru. Može se u Hrvatskoj, može se s Bogom, može se s Isusom Kristom pobjeđivati zagovorom Isusove majke, najprije u dušama i savjestima, a onda i u svakodnevici. Marijo, Isusova majko, Gospo naša Voćinska, moli za sve nas, moli za našu Hrvatsku da tako bude. Nakon pričesti uslijedila je služba pohvala i molbenica Isusovoj majci, tijekom koje su hodočasnici sa zapaljenim svijećama u rukama, dok je procesija s likom Gospe Voćinske prolazila posred njih, upućivali svoje hvale i zazive. Biskup je zaključio navedenu službu činom povjere hodočasnika Isusovoj majci. Na svršetku slavlja biskup Škvorčević je zahvalio vjernicima za njihovu molitvu, te ih potaknuo da to duhovno ozračje ponesu i u svoje domove. Hodočasnici su potom ispratili procesiju s likom Gospe Voćinske u baziliku, te su obilazeći oko njega prikazali Isusovoj majci svoje osobne molbe.